Dragi naši gledatelji, lijep vam pozdrav. Posljednji put ove sezone u serijalu Žene. Velika mi je čast za sam kraj ove sezone najaviti našu večerašnju gošću. S nama je Ljiljana Betica Radić, infektologinja. Dobro nam došli. Hvala lijepo i hvala na pozivu. Evo, protekle dvije godine doista jako puno smo se susretali. Nekako se može reći da ste vi jedno od lica koje je ovaj period za nama pandemije koronavirusa na ovom našem dubrovačkom području obilježio. Točno je što kažete, nažalost zapravo, jer su grubi razlozi, ali eto, ipak možemo sad malo opušteniji o tom cijelom razdoblju razgovarati nakon dvije godine, nakon uspješnog cjepiva, nakon virusa koji je ipak nam se malo približio, adaptirao, tako da je Omikron malo susretljiviji prema nama i onima koji se nisu cijepili, a mlađi su, ipak nije sad prouzročio neke ozbiljnije bolesti, pa sad malo opušteniji možemo biti kad pogledamo prema cijelom razdoblju proteklom, jer ispred nas ipak dolazi ono novo normalno i ljudi očekujemo dobru sezonu. Ljudi, nema više tih izolacijskih mjera, skinuli smo maske, naravno one i dalje nisu zabranjene. Dakle, i dobre su uvijek u prostorima gdje možete i dalje doći u kontakt sa nekim i drugim virusima. Oni su uvijek tu prisutni oko nas. Dakle, ja na svom radnom mjestu kao infektolog cijeli svoj život nosim kiruršku masku. Da, odbacili smo doista sve mjere, no međutim, evo, ponovno su nam se vratile ugroze od nekakvih novih virusa na koje smo bili zaboravili, pa i na neke viruse koji su onako bili više za populaciju vrtićke dobi nego možda za starije, kao što je rotavirus. Da, naravno. S obzirom na mikroorganizmi žive svuda oko nas, a mi moramo znati da oni žive i na nama. Žive na našoj koži, na našim sluznicama. Mi imamo mikroorganizama, to uključuje ne samo viruse, nego bakterije, razne protozoe, gljive i ostale mikroorganizme. Njih ima 10 puta više nego vlastitih stanica na samom našem organizmu. A u okolišu, bilo da su oni stanovnici pretežno kao rezervoari su životinje ili na nekim biljkama ili povremeno budu samo u zraku kad se prenose sa čovjeka na čovjeka, ako su ekskluzivno ljudski virusi, odnosno mikroorganizmi, tako da ta prijetnja stalno postoji. Ali svima je u interesu, to vam je slično kao i u životu, svima je u interesu suživot. Jer ako vi takozvanog nekog žrtvu ubijete, onda više vi nemate niti za sebe život dalje. Dakle, nije virusu, ako sad o njemu govorimo, nije njemu u interesu da tamo gdje zarazi tu osobu, odnosno bilo da je to životinja ili čovjek, da ju ubije, nego da tamo nastavi svoj život. I zapravo to je jedno evolucijsko i adaptacijsko svojstvo, recimo sad korone, je takvo da se ona zapravo pripitomljava i mi imamo suživot sa virusom. Neki čak virusi i neki mikroorganizmi ostanu cijeli život u nama kada se mi zarazimo. Recimo, to vam je cijela herpes skupina virusa. Vi jedanput kad dođete u kontakt s njima i kad se zarazite, ali su oni isključivo ljudski virusi. Cijeli život ostaju u vama. Tako da ovo sad da se vratimo na rotavirus koji je u pravilu specije specifičan, on njega ne dobivamo od životinja. On je prvenstveno virus koji ugrožava mlađu dobnu skupinu, do 5 godina. Povremeno to može biti i bolest odrasle osobe. Kao i bilo koja bolest koja je isključivo recimo u dječjoj dobi može nekad izazvati ozbiljniju bolest kod odraslih. Ali u pravilu to je do 5. godine i problem je eventualno dehidracije kod tih osoba, kod djece, zato što mogu dobiti naravno težu kliničku sliku, pogotovo ovi do druge godine života, pa i postoji cjepivo za rotavirus. To su razlika od korone koja je dominantno respiratorni patogen i kontaktom se prenosi, pa je važno bilo osim maski i zaštite dišnog sustava pranje ruku, a rotavirus se prenosi fekalno-oralnim putem, što znači prvenstveno pranje ruku. Da ne dođe u kontakt, znači to je stolica i probavni trakt preko usta.
Liječnici uvijek imaju pune ruke posla, međutim ove protekle dvije godine ste bili i dodatno medijski izloženi. Dakle, tražili smo svi od vas informacije, postali ste nekako dio naših života u protekle dvije godine. Kako je vama zapravo bilo paralelno voziti na dva kolosijeka? Naravno, morali ste pomoći oboljelima, ali isto tako htjeli ste dati pravu informaciju građanima. Gledajte, naša djelatnost je javna. Mi stalno javno djelujemo, pa bilo to ispred samog pacijenta, ali često puta ispred cijele obitelji. Dakle, mi uvijek moramo prilagoditi ono što je vezano uz struku i znanost, da prilagodimo na jedan jezik koji je razumljiv našem pacijentu. Mi smo zapravo stalno negdje oko scene. Mi smo bili iza scene, a sada, upravo zbog pandemije, smo došli na scenu. Ali trajno imamo isti taj da smo mi uvijek spremni, svako ko u ovoj djelatnosti radi, on je uvijek pripremljen da prilagodi tu znanost i struku jednoj osobi koja je laik u medicini i da joj približi i da je ne ustraši previše, a da joj da do znanja o ozbiljnosti recimo neke bolesti, da joj da neke da isplanira cijeli taj tretman i tako. Tako da je, eto, mislim, u pravilu nije to izazivalo neku posebnu tako problem. Da, uvijek ste se doista rado odazivali i kada ste dežurni, kada god imate vremena, posvetite nam kako bismo prenijeli pravu informaciju našim gledateljima. Kako se osjećate u trenucima kada zapravo svi misle da znaju sve o svemu? Snerva li vas kada čujete da neki ljudi, ne znam, na osnovu nekoliko pročitanih članaka na Google-u, dakle, stvore mišljenje, znaju apsolutno sve, znaju detektirati, znaju dati dijagnozu? Je li vas to nekad snerva? Evo, da tako kažem. Dobro, mislim, mi se susrećemo u našem profesionalnom radu cijelo vrijeme s njime. Sada je bilo koja informacija dostupna na internetu i naravno da je važno da ljudi procijene su li to izvor informacija koji su respektabilni, dakle da iza njih stoje neke institucije i struka, ili je to možda na nekim mrežama i tako nešto. Tu nije problem ako je dezinformacija slučajno stavljena, ali ako je ona namjerno lažna, to je problem proturanje lažnih informacija. I mi se u zadnje vrijeme, zadnjih godina, dosta s tim borimo, zato što je jako teško onda nekog liječiti, jer uvijek vi imate dijapazon od minimalnih do bolesti zbog koje neko mora završiti u bolnici. Znači, svaka bolest ima lepezu simptoma, čak i od asimptomatske do teško. Pa vidjeli smo i u koroni. I onda ako vas zaspe sa svim tim pitanjima i mogućim komplikacijama i komplikacijama ili nekim nuspojavama od liječenja, onda naravno da je malo teže to onda pristupiti pacijentu. Ali je problem ako je donio mišljenje vezano uz te neke članke ili neke informacije na mrežama koje nisu točne. E sad, to onda nije baš najbolje vrijeme da tada vi nekog sad učite. On je vama došao kada je bolestan ili došao s djetetom kad ima problem i to baš nije dobro vrijeme da mi sad educiramo. Nego treba na neki tako prilagodljiviji način to riješiti. Dobro ste rekli, malo nam je ipak teže danas, ali je dobro da se ljudi educiraju jer se na internetu mogu naći vrlo korisne informacije. Moram priznati da su nekad mene neki pacijenti zatekli s nekim pitanjima, čak ponukali me da ja to dalje istražim i provjerim, jer moramo znati, onaj ko boluje, pogotovo od neke rijetke bolesti, on će zadnju kap informacije na internetu pogledati i od bilo koga. Tako da će nekad možda baratat, naravno, sa više informacija možda nego liječnik koji ga liječi, ali on neće imati znanje o tome. Evo, ove protekle dvije godine, kako su vama protekle? Čini li vam se da su trajale cijelu vječnost? Je li se i vama dogodilo da imate one neke rupe u sjećanju, pa mi se čini da ovo razdoblje za nama i duže trajalo nego što jest? Nažalost, svega se jako dobro sjećam i bilo je stvarno teško na početku,
ali moram priznat, dosta sam vjerovala u cjepiva. Ja kad sam se išla cijepila sam se i ne znajući možda hoće li izazvati neke određene nuspojave kada su bila prva cijepljenja. Ali eto, vjerovala sam da je znanost na toj razini da će to moći savladati i sretna da je sve to tako dobro prošlo. Meni je žao zapravo kroz ovo razdoblje da su neki ljudi preminuli koji nisu trebali preminuti, jer da su se cijepili ta bolest ne bi imala takav ozbiljni tijek. Eto, to kad se sjećam kao i nekih dobrih stvari vezano u znanost, ali i ovih u ponašanje ljudi koji nisu shvatili ozbiljnost ove bolesti. A moralo se ipak shvatiti, ako je Svjetska zdravstvena proglasila pandemiju, da se radi o vrlo ozbiljnoj stvari. Jesmo li pobijedili koronu? Možemo li to reći? Pobjeda je s određenim žrtvama koje nisu bile potrebne. Ali da će taj suživot sa koronom biti, to je izvjesno. Dakle, ova 2022. je godina gdje se na neki način pomirujemo sa koronom. Zemlje koje su jako dobro procijepljene možda više neće imati valiće, jeli, više to neće biti valovi, a zemlje koje nisu procijepile možda će imati malo povremeno taj veći ili manji broj oboljelih. I sad jedino što se nadamo da omikron varijanta, da iza nje neće neka nova bit koja bi promijenila čud. Jer nas je zapravo i sam virus spasio. Veliki dio svijeta je spasio. Spasio je na način da je jako zarazan, a blaga je bolest. Spasio je Afriku koja nažalost nije imala novca da kupi cjepiva. A mnoge zemlje u taj COVAX program nisu donirale cjepiva i čak znamo da u mnogim državama cjepiva propadaju, istekao je rok. Tako da oni su cijepili nešto 17% svog stanovništva. Ali zahvaljujući omikronu, 2/3 stanovništva je steklo imunitet. I zapravo je sad pitanje, mislim, ovaj omikron je u pravilu blaga bolest, pogotovo ako ste cijepljeni 3 puta. Tako da vidite da su mnoge zemlje, tako i mi, sve smo mjere zapravo na neki način ukinuli i osobna je odgovornost. Ali je dobro, dobije se zapravo i super imunitet ako ste cijepljeni i još prebolite omikron, jer znamo da je zaraza koja se ne može zaustaviti još uvijek, jer on vam ima jedan reprodukcijski broj prenosa zaraze između nekih 12 do 18. To vam je skoro razina, recimo, ospica. To je užasno zarazan je. Tako da u sve neke mjere teško je to zaustaviti, jedino kompletna karantena i blokada. Ali kako bolest ne izaziva omikron, teške simptome, onda oni koji su se zarazili dobili su prirodni imunitet i još na taj cijepni imunitet, to bi se reklo super imunitet. Na kratko ćemo se odmoriti i dragi gledatelji, svakako ostanite s nama. Dragi naši gledatelji, pratite emisiju Žene. S nama je večeras Ljiljana Betica Radić. Evo, ove godine dobili ste i nagradu grada Dubrovnika. Koliko vam je to značilo? Pa evo, moram priznati, puno mi je značilo, dirnulo me jako da ono što radite, što mislite da pomaže, da to neko i prepozna. I oni koji su predložili i oni koji su donijeli odluku. Tako da moram priznati, dirnulo me. Ipak negdje sam na kraju svoje karijere, cijeli život radim ovaj posao. Dogodilo se baš na kraju karijere da dođe pandemija o kojoj, s obzirom da se bavim zaraznim bolestima, o tom smo stalno razmišljali. I nekako, radila sam ono što najbolje znam. I to je prepoznato, pa hvala i ovom prilikom da smo se toga prisjetili. Ako je nekom to pomoglo, a vidim da jest, sretna sam. Kažete na kraju karijere, pa nije valjda da i vi odlazite u mirovinu? Pa to je, gledajte, liječnik teško ikad ode u tu mirovinu, uvijek je vezan, tako je. Ali onaj formalni dio i tako će vjerojatno
kao svaka struka imate određeni period kada onaj formalni dio karijere završava, a onda ide onaj dio koji je vezan uz edukaciju mlađih i tako, jer sudjelujemo u mnogim programima edukacije, na seminarima, kongresima i tako na sveučilištu ovdje, sestrama, predavam, tako da taj prenos znanja i dalje će ostati. E sad, pri kraju smo emisije, imamo naravno još desetak minuta, ali zanima me zapravo kako ste se vi uopće odlučili za medicinu i zašto baš ova specijalizacija? Da, ja vam nisam baš od onih liječnika koji su znali kad su bili u vrtiću da bi bili liječnik. Ono, podjednako su bile i prirodne i društvene djelatnosti, tako sa svime sam se bavila i u srednjoj školi sam zapravo imala i problem što bih studirala. I, dosta mi je tako arhitektura bila pri srcu jer tako imam dobru ruku, dobro sam i crtala i taj prostor dobro sagledavam. A medicina je bila nešto dosta konkretno. Nešto što sam uvijek razmišljala, kad radiš, to je jako prepoznatljivo i stvarno je divno kad nekome možeš nešto pomoći i promijeniti kvalitet njegova života. I tako sam se spremila, išla sam na prijemne, tad je bilo jako teško upisati medicinu, bio je prijemni prije arhitekture i eto, tako sam otišla na medicinu i nisam se pokajala. Ne samo da se nisam pokajala, to mi je strašno obogatilo moj život, a vjerujem da sam pomogla mnogima i promijenila im u smislu zdravlja, što nam je bazično, jeli, mnogima ta teška stanja koja su imala i tako. Što se tiče infektologije, ona je isto donekle slučajno došla, naravno nisam mislila nikakve kiruške djelatnosti, nego je trebalo nešto od ovih internističkih konzervativnih struka, ali infektologija je jako dinamična. Ja sam uvijek znala, s obzirom da se radi o živim uzročnicima, da oni mogu promijeniti čud, lako se dođe do nekih epidemija, a što je jako važno, kad vi prepoznate vanjskog neprijatelja, onda medicina ide naprijed. Prvo su bili cjepiva, pa antibiotici, sad i brojni antivirusni lijekovi, da možete puno pomoći. Vi možete dati lijek i ta osoba koja je bila možda i životno ugrožena odlazi iz bolnice potpuno zdrava, bez posljedica. Eto, to je zapravo sreća ove struke, ali naravno suočavali smo se i sa teškim kad niste mogli pomoći. Naravno i danas ima tih teških virusnih hemoragijskih vrućica, ebola, znate za nju, gdje je smrtnost preko 50%, gdje smo onako skrštenih ruku, nekad jer pravog lijeka za tu bolest nema. Ali eto, pruža zadovoljstvo da možete, kad prepoznate bolest, pomoć osobi i ona odlazi iz bolnice zdrava. To je divan ishod, promijenili ste nečiji život, spasili ste ga. A kako se nosite s onim situacijama upravo to, kad ne znate kako pomoći? A gledajte, uvijek smo onda umreženi, znate, do naše klinike i tako, i ja sam isto u mreži liječnika infektologa Europe i tako onda mi damo na taj, danas je pogotovo to puno lakše nego prije, da se onda pomognemo jedni drugima i gledajte, ipak smo mi ustanova koja nismo centralna, ako vidimo da nešto ne znamo, a kritična je bolest, naravno da onda možemo prema klinici poslati takvog bolesnika. Grubo jedno, ako nas zatekne i da bude takva kritična bolest gdje nismo mogli intervenirati. Ali moram priznat, u pravilu je, dosta sam nazovi imala i sreće u liječenju, mi smo, dok nisu bila cjepiva protiv meningitisa, tada bi godišnje bilo 10-15 gnojnih meningitisa, to su teške bolesti djece. I stvarno imali smo jako uspjeha u liječenju. To je velika sreća bila u nas na odjelu kada bi takvo dijete koje bi došlo u kritičnom stanju bilo izliječeno i otišlo zdravo kući. Evo, tako da eto, tu mogu vidjeti koliko su cjepiva pomogla, jer sada sporadično, rijetko se ima na sreću neki gnojni meningitis od kojeg dijete zdravo inače može preminuti. Nažalost, doktora koji nam pomogne, pamtimo cijeli život.
S druge strane, vi liječnici, imate li vi nekih slučajeva koji se i vama onako baš urežu i u pamćenje? Naravno, znam da se morate od svega nekako odmaknuti, morate uvijek biti hladne glave, ali pretpostavljam, vi ste samo ljudi, da vam ipak neke priče ostaju u srcu. Evo, upravo sam sad spomenula, recimo, ta djeca sa gnojnim meningitisima, to ostane urezano, pa evo, kad su god kakve feste ja se sa obiteljima ili s tom, više to nisu djeca, nego adolescenti ili već osobe koje su završile fakultete, čujemo. I naravno, da, jer je to velika sreća kada su ostali živi, jer je bila kritična bolest. Neke druge ne ostaje osobno da se čujemo, ali su bili prikazani kroz određene radove i prikazani na kongresima, jer su neke bolesti, recimo baš u Dubrovniku, što smo otkrili među prvima u Hrvatskoj, pa tu je bila i ta denga, pa prva zika, recimo, to su vam sve ovako interesantni virusi koji mogu ovdje doći. Pa kad su bile te mediteranske vrućice koje prenose krpelji i tako. Znači, neke su ovako rariteti i neke posebnosti imaju i onda one su prikazane kao posebni slučajevi. Ali eto, najviše pamtim ono kad znam baš kad se nekome pomoglo i ostao živ, eto, to je do kraja života. Najljepša zapravo nagrada, najljepši dar koji vam vaš posao daje. E sad, ovo pitanje postavlja onaj potisnuti hipohonder u meni. Kada znate zapravo sve što nešto prouzrokuje, što se sve može dogoditi zapravo, je li tako lakše ili teže živjeti? Znanje vam ipak napravi da je lakše živjeti. Ovisi naravno kakva ste osoba, ali ako ste razumna osoba, onda što više znate, to vam olakšava. Ja se mislim kako je moralo izgledati da ste živjeli u srednjem vijeku, gledajte, gdje uopće niste znali ništa što nešto uzrokuje, u tom ipak nekom, kako mi danas gledamo, jednom okrutnom vremenu, u kojem je izgubiti život ono bilo pitanje dana, i nisu zapravo ništa znali. Mislim da je znanje ono najljepše što svak u svom životu treba težiti. I danas mladi imaju takvu mogućnost da upotpune svoje znanje i da iskoriste upravo internet, jer je on najdemokratskiji način koji je dostupan svima. Vi možete sad biti u jednom malom selu negdje na onom kraju svijeta i ako ste spojeni, vi se možete spojiti ne samo preko interneta sa institucijama koje će pružati točne informacije, nego sa nizom ljudi koji se bave nekom problematikom o koju vi radite i tako da su to neslučene mogućnosti današnjem mladom čovjeku. Znanje na dohvat ruke i iz prve ruke zapravo. Da. Dugo godina ste i liječnica na Dubrovačkim ljetnim igrama, uskoro će nam se otvoriti i ljetne igre. Ima li neka anegdota koju posebno pamtite? Samo osim što sve predstave pogledate. Da, a uvijek ima tih anegdota. Mislim, dogodi se nekad i na samoj sceni da bude problema, da u toj vrućini oni imaju teške kostime, pa nekad nekome pozlik, pa morate iza scene otići i pomoć. I tako, mislim, tako da to bude, a sve tu treba biti tiho i nečujno. Eto, tako da je nama važno u stvari da to sve nečujno prođe i da ide predstava, ali naravno, što se tiče glumaca i izvođača, uvijek je ta trema prije, pa onda oni su iskloniji nekad možda, da nekad su osjetljiviji na neke bolesti ili neka stanja, pa im treba i prije i poslije možda malo ono što bi se reklo dati ruke, ali sve u svemu jako mi je ugodno i zadovoljna sam, jer u pravilu sve protekne izvrsno. To su sve profesionalci, tako da svaka ta, meni je ugoda zapravo što sam tamo i što mogu biti, preslušati, pregledati sve te predstave i sve te koncerte koji su mi strašno obogatili moj život. Apsolutno, uvijek ste nekako na svim tim događanjima, pratite ih. Ono što vas moram pitati, cijelo vrijeme dok razgovaramo vam gledam u ruku, vi uvijek imate neke zanimljive gumene narukvice s porukom. Što se skrije iza toga? Da, gledajte, ovo je ostala narukvica, ova
kako se reče, ljubičasta, kada smo napravili akciju Fibrosken za Dubrovnik. Virusni hepatitis, i to pogotovo B i C, su kronične bolesti. Postoje za B cjepivo, a za C postoji vrhunski lijekovi koji riješe kroničnu hepatitis C infekciju. I to je ostalo tako da, jer mi još nismo završili projekt iskorijenjenja C hepatitisa u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Projekt Svjetske zdravstvene je do 2030. da se minimalizira broj onih koji su zaraženi ili oni koji su novo otkriveni ili oni da se poveća broj, praktički da svih pokušamo liječiti koji je obolio. Eto, 2030. je, to vam je skoro, što bi se reklo, tu. I zbog toga to još držim, da me podsjeća kad ova korona prođe. Ova crna je od NoHep, to je vezano uz evropsko udruženje, tako da me podsjeća da je ovo projekt koji nije dovršen. Odlično, vječni podsjetnik. Pretpostavljam da ne postoji niti jedan drugi posao koji biste voljeli u životu raditi nego onaj koji ste zapravo živjeli cijeli svoj život. A tako, to je, što bi se reklo, i struka, i posao, i hobi, mislim, to i vam poziv. Je, eto, naravno. Puno vam hvala što ste bili gošća naše emisije. Eto, hvala lijepo. Dragi naši gledatelji, hvala i vama što ste cijelu ovu sezonu proveli uz žene. Vidimo se ponovno na jesen nakon ljetne stanke. Dobro se svi odmorite.